Prijatelji, pozdravljam vas! Kao vlasnik kuće, suočavanje sa problemom miševa i štakora je jedna od najgorih stvari koje možete zamisliti. Infestacija može biti košmarna i odvratna sa izmetom ostavljenim svuda po kući, napadima na posude sa hranom, odjećom umrvljenom i pocijepanom i nepredvidljivošću koja definitivno iritira. Najstrašnije od svega, miševi mogu nositi nekoliko zaraznih bolesti. Dakle, ako imate miševe u svom domu, morate preuzeti odgovornost da ih izbacite što je prije moguće. U ovom videu donosim vam prirodno sredstvo za rješavanje miševa u vašem domu jednom zauvijek. Sve što treba da uradite je da nosite zaštitne rukavice za jednokratnu upotrebu i pomiješate 1 šaku brašna, 1 šaku šećera i 1 šaku sode bikarbone. Soda bikarbona je raznovrsno jedinjenje, a ima mnogo primjena u kući od pomoći kod problema sa kožom, dodavanje bijelih zuba i uklanjanje kiselosti u hrani. Kako se ispostavilo, još jedan način upotrebe sode bikarbone je kao otrov za miševe. Ova mješavina će poslužiti kao mamac. Postavite poklopce za tegle sa mamcem gdje god vidite mišji izmet ili gdje god da se izlažu. Šećer će privući miševe, a soda bikarbona će ih ubiti. Nastavite sa praćenjem područja zahvaćenih miševima i zaustavite proceduru samo kad postoji dokaz da ih više nema. Dragi prijatelji, podijelite ovaj video i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam!